Dobar dan, ja sam Natko Marić, Drvoličanin. Od 2005. sam zaposlenik kompanije, radim na funkciji voditelja hrane i pića u autokampu Coversada i Porto Sole. Kandidatima nudimo dinamičan posao ukoliko su zainteresirani, ovisno o mjestu na kojima žele raditi, bio to kuhar, konobar, pizzaiolo. Imamo timove u kojima radi 5 djelatnika, 10, 15, 20 pa i više. Djelatnicima nudimo cjelogodišnji posao. Nakon što završe svoje radove u kampovima i naseljima koji su sezonskog tipa zapošljavanja, imamo mogućnost isto tako zapošljavanje u hotelima koje rade cijelu godinu. Bez obzira u kojoj situaciji da se nađete, uvijek smo tu da vam pomognemo i da vam izađemo u susret i da budemo kao jedan tim. Kandidatima nudimo mogućnosti smještaja. Od ove godine imamo i novi objekt koji je baš namijenjen i napravljen za djelatnike u slobodno vrijeme da se mogu kvalitetno opustiti i odmoriti. Ukoliko ste odgovorni i želite raditi kao kuhar i konobar, bez obzira da i ne dolazite iz Hrvatske, slobodno se prijavite i budite dio našeg tima.